Sadržaj sajma prilagođeni su različitim strukturama publike. Ove godine po prvi put je udruga Dvegrajci iz Kanfanara izlaže na sajmu i to naslove koji su sigurno posebno važni za ovu sredinu. Na otvorenje sajma stigli su učenici Kanfanarske osnovne škole Petra Studenca te učenici područne škole u Sošići, ali i najmlađi, polaznici dječjeg vrtića Jaslica Neven. Na radionicama koje u okviru izdavačke kuće Panda je za njih pripremljena, namijenjene su nešto mlađoj populaciji, znači ovdje su u nastavku sa nama, polaznici dječjeg vrtića i učenici prvog i drugog razreda osnovne škole. Sudjelovali su na dvije radionice. Najjedni će slagati abecedu, znači uče slova, vježbaju natjecateljski dio, a druga je slaganje kreativnih ovih konstrukcijskih setova, znači izrade nekih dvoraca, kuća. Osim u radionici, i mali su Kanfanarci uživali u nekim od naslova. Neki dan čitam sve lektire i čitam malu sirenu, bam i tako dalje. Koja ti je najdraža lektira? Najviše mi je Bambi. Koja ti je najdraža knjiga? Zelengrad. Pismo iz Zelengrada. O čemu se tu radi? O kako su životinje čistile potok jer su ga ljudi zagadili. Tri prašicu, duricu, crven kapicu, malu sirenu. Vuk i sedam kozlića. Dakle, ti čitaš i uz lektiru čitaš i doma ono što nije lektira. Da, od sad mi je bila najdraža knjiga Rimska vojska. Priča s kim su se borili, kakva vojska je i tako dalje. Sajam u 21.30 večeras zatvaraju Lucić i Dežulović stand-upom Melodije smijeha i slobode. Naime, šećer za kraj istarsko je predstavljanje knjige Smijeh slobode, uvod u Feral Tribune, autora Viktora Ivančića i Borisa Dežulovića.